zaštite Splitsko-dalmatinske županije Luka Brčić, zatim ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, doktorica Željka Karin, gradonačelnik grada Splita Andro Krstulović Opara, rektor Splitskog sveučilišta, profesor dr. Dragan Ljutić i na kraju župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban. Načelniče, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Evo, trenutno u Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo 31 osobu pozitivnu na koronavirus. Od toga 18 osoba je iz grada Splita i njihovo opće zdravstveno stanje je zadovoljavajuće. Također, 246 osoba se nalazi u samoizolaciji, a znamo da samoizolacija je promjenjiv broj jer jedan dio ljudi izlazi nakon odrađenih 14 dana samoizolacije, a drugi dio ljudi dolazi u samoizolaciju. Da li smo zadovoljni sa ovim brojem od 31 pozitivne osobe, teško je govoriti u ovim trenucima o zadovoljstvu kada se događa ovako jedna negativna globalna priča, ali u svakom slučaju u kontekstu naših priprema, evo proteklih mjesec dana koordinacije sa nacionalnim stožerom, gradskim, općinskim, sa svim žurnim službama, u tom kontekstu možemo reći da broj od 31 osobe nije onaj drastičan broj i u tom kontekstu možemo izraziti zadovoljstvo. Jasno, bili bismo najsretniji da nemamo niti jedan pozitivan slučaj. Dobra vijest jest zasigurno što su jutros, evo, u 11 sati je završen proces, 28 osoba su napustile našu karantenu, od toga 9 državljana Republike Hrvatske. To su ljudi koji su došli u Splitsku gradsku luku brodom Marco Polo. I svi oni su upućeni organizirano prema svojim matičnim obitavalištima. Uz naše sugrađane tu se nalaze, znači, 4 Španjolca, 3 Njemca, 3 Italijana, 3 Engleza, 2 Kanađana i 2 stanovnika Francuske. Odvijanje izlaska iz karantene i upućivanje prema kući stranih državljana događalo se, evo sve do malo prije, u kontekstu sa njihovim ambasadama i konzulima, također i sa počasnim konzulima, kao što je riječ ovdje sa gospođom Majom Medić, počasnom konzulicom Italije. I u tom kontekstu izražavamo zadovoljstvo. Sada u našoj karanteni u Dujlovu imamo 28 osoba, od toga 22 državljane Republike Hrvatske. Kada govorimo o karanteni, treba imati na umu da, evo, nakon ovog prvog udarnog vala koji smo uspješno završili, karantena će biti najvećim dijelom usmjerena za smještaj takozvane mini karantene za naše vozače kamiona. Zašto vozače kamiona? Čuli smo u više navrata da uz zdravstvene djelatnike, socijalne djelatnike, policijske službenike, upravo vozači kamiona su bitni za normalno, koliko je moguće u ovim okolnostima, odvijanje života. Znači, dostava hrane, dostava lijekova, nema alternative. Zato pozivam sve naše sugrađane, pozivam na poseban način sve voditelje, odnosno načelnike stožera, bilo gradskih, bilo općinskih, da u svakom slučaju građane koji nisu u mogućnostima ići u vlastitoj aranžmanu samoizolaciji, da osiguraju na svom mjestu stanovanja, da ne bismo doveli u situaciju da ne možemo ove bitne čimbenike normalnog življenja, kao što su vozači, smjestiti u karantenu. Propusnice za naše otoke znamo i čvrsto se držimo naputaka da mogu dobiti samo, znači, ljudi koji žive na otocima, zdravstveni djelatnici i one djelatnosti koje su bitne i vitalne za održavanje otočnog stanovništva. Tako apeliram na sve privatne firme,
na poseban način građevinske, jer imajmo na umu da građevinski sektor nema zabranu djelovanja, ali ih pozivamo na reduciran broj svojih djelatnika na otocima i da nema smjene djelatnika, ali građevinski materijal ima mogućnost prevesti se kako bi se mogli odvijati ovi građevinski radovi. Gradski i općinski stožeri, kako sam rekao, a ujutro sam imao u više navrata pozive, imaju veliki pritisak traženja propusnica od svojih stanovnika. Apeliram i ovaj put da naši sugrađani, ako nemaju ozbiljan razlog, zdravstveni ili neki sličan, skrb za bolesnog i starijeg roditelja, ne traže propusnice, jer moramo reducirati i ovaj put moram naglasiti da veća središta kao što je grad Split i ostali gradovi po ovom pitanju propusnica bolje funkcioniraju nego naše manje sredine kao što su naše općine na području Splitsko-dalmatinske županije. Stvaraju ogromne probleme i pritisak lokalnim čelnicima i ja ih molim ovaj put za ozbiljnost. Veliki je ulog u pitanju, ulog je naše zdravlje, sviju nas, naših obitelji i nas kao zajednice. Imamo također upite da li mi koji vodimo stožer, da li smo dovoljno odgovorni i jesmo li se sami testirali. Jasno da smo svjesni opasnosti, dio smo zajednice, dio smo ovog naroda i sve činimo odgovorno, ali imamo na umu da se dnevno, jer naš posao već dugo razdoblje traje 24 sata. Ja zahvaljujem svim članovima stožera za ovaj jedan neumorni rad, jedan odgovorni rad i pozivam sve njih kao i sebe samo da budemo odgovorni da ako ikakvi simptomi se pojave i mi se sami testiramo, za sada takvih situacija nije bilo. Hvala lijepo. Sada će se obratiti ravnateljica nastavnog zavoda, doktorica Željka Karin. Dobar dan svima. Evo, ja bih se prvo obratila svima vezano za brojne upite koje postavljate, a to je prije svega upit vezan za nesrazmjer u brojevima oboljelima u našoj županiji koji daje naš stožer, odnosno o brojkama koje daje nacionalni stožer. Moram reći da se brojka žurira i sata i sat. Naravno, objavljuju se u različito vrijeme, pa je zato nesrazmjer u brojkama, međutim, brojke koje objavljuje stožer u ovom trenutku, naš stožer civilne zaštite, kada su konferencije za novinare, kada je priopćenje za medijima, točan do tog trenutka, s obzirom da mi odmah dobivamo informacije iz klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević, tko je pozitivan i odmah idemo u obradu kontakata. Isto tako je važno reći da ne dobijemo informacije odmah o svim uzorcima koje pošaljemo u Zagreb, s obzirom da je veliki pritisak na kliniku u Zagrebu, jer postoji veliki broj uzoraka iz drugih krajeva Hrvatske i onda kako nam koji potvrdu dojave, tako radimo obradu, zato su možda nesrazmjeri tim brojkama. Isto tako moram reći, evo vezano za testiranje, imamo i brojne upite novinara vezano za to za testiranje u Splitu. Testiranje u Splitu je započeo, odnosno probni rok je bio do danas. Od sutra započinje testiranje u Splitu, pa ćemo onda još biti ažurniji u prikazu tih brojeva. Isto tako je vrlo važno naglasiti i odgovoriti na brojne upite i novinara, medija i javnosti zašto ne otkrivamo lokacije oboljelih osoba u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Mi otkrivamo brojke na razini grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije i odluka ovog stožera civilne zaštite, a i nas kao liječničke struke koja nas obavezuje etika i Hipokratova zakletva, da ne možemo otkrivati lokacije na način da bi se mogli povezati sa oboljelima. Trebamo zaštititi dostojanstvo svakog oboljelog i svakog građana Splitsko-dalmatinske županije, a ukoliko je lokalnu zajednicu, medije i građane strah da će se u toj lokalnoj zajednici raširiti bolest, nema straha jer se postupa po uzusima struke i stručnim smjernicama i epidemiolog nazire svaki oboljeli slučaj. Tako da molim evo medije i građanstvo da više ne pitaju, da ih odrivamo mikrolokacije gdje je oboljeli. Isto tako je bilo jedno od upita
šta je sa trijažnim centrom, odnosno respiratornim centrom Metojaku, kakva je dinamika oboljelih u tom centru, odnosno zahtjeva oboljelih ili potencijalno oboljelih i sumnje na bolest, pa evo mogu reći da do današnjeg dana imamo oko 130 i nešto, između 130 i 140 sumnji, odnosno ljudi koji su došli pod sumnjom da su možda oboljeli, odnosno imaju simptome bolesti. Od toga je 10 slučajeva upućeno na kliniku za infektivne bolesti. Isto tako imamo dosta poziva radnika Brodosplita, zašto se oni rade na brodovima, odnosno da nema razmaka koji zahtijevaju higijensko-epidemiološke mjere. Ponavljam još jednom, kao što smo i rekli, stvar je poslodavca, odnosno poslodavac mora omogućiti higijensko-epidemiološke mjere i procedure koje se mora poštivati da ne bi došlo do širenja zaraze. Isto tako, jedno od pitanja, već sam to rekla, razmišlja se objavi popisa ljudi u samoizolaciji. Isto tako, kao što se ne pomišlja o otkrivanju mikrolokacija oboljelih, isto tako nema govora da bi prokazivali i govorili ljudima koji su u samoizolaciji. Ti ljudi su dobili smjernice i načine ponašanja i postupanja, međutim policija zna svako tako koji je u samoizolaciji i molim upravo građane, ukoliko znaju da je netko u samoizolaciji, krši samoizolaciju, da promptno pozove policiju, odnosno obavesti policiju, a policija će postupati na način na koji treba postupati. I isto tako, evo, ima upit da li su dva zaposlenika Zavoda za hitnu medicinu Split zaražena koronom, te kako će se organizirati rad službe i da je riječ o ljudima koji rade u prijavno-dojavnoj službi. Kao što sam rekla, nećemo otkrivati pojedinačne slučajeve, ali isto tako trebate biti svi mirni, sve radnje se poduzimaju u zaštitu kontakata, zaštitu širenja bolesti i zaštitu ljudi koji rade na određenim radnim mjestima. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Sada će se obratiti gradonačelnik grada Splita, Andro Krstulović Opara. Dobar dan, pozdrav svima. Jučer su općine i gradovi u Republici Hrvatskoj, pa tako i naš grad, bili suočeni sa jednim novim izazovom i mogu sada priopćiti da smo uspostavili sustav izdavanja propusnica putovanja naših građana u druge gradove. Obzirom na to da je Split poznat kao aglomeracija gdje praktički ljudi kada iskašljaju sučurca trebaju otići po stranu, moraju proći kroz 4 općine. To se izazvalo posebne probleme na nekim punktovima koje je uspostavila naša policija i mogu kazati da smo našoj policiji, koja prilično dobro odrađuje svoj posao, pomogli na njihov zahtjev i to od strane naših prometnih i komunalnih redara, kojih je 12 zajedno sa našom policijom na tim punktovima i to na punktovima pokraj rotora na ulasku u sam grad Split, odnosno Solin, i pokraj Bauhausa. Kolege naše u Solinu su također pružili pomoć i to 8 komunalnih i prometnih redara koji pokrivaju ostale punktove između grada Solina i grada Splita. To su punkt pokraj Tomija, kontrolno mjesto pokraj metroa i na križanju stare kaštelanske i salonitanske ceste D8. Dakle, njima pomažu naši prometni komunalni redari, predstavnici Hrvatske gorske službe spašavanja, te pripadnici javno-vatrogasne postrojbe grada Splita. Glede propusnica koje se postavljaju kao pitanje, mogu kazati da 25 naših kotareva odrađuje poslove izdavanja potrebnih propusnica građana, te ovom prigodom molim sve građane da po uputama koje smo već nekoliko puta objavili zatraže takve zahtjeve sa potrebnom dokumentacijom, odnosno potrebnim podacima elektronskim putem. Na stranicama grada www.split.he možete vrlo jasno vidjeti sve upute i kontaktirati mailom kotaru kojemu pripadate. 25 ljudi radi od 8 do 13 sati, do 15 sati, a do 14 sati sve zaprimljeni zahtjevi će biti izdani toga dana. Od jučer do
pred sat vremena izdali smo 607 propusnica. I sad se pozivam na apel našeg načelnika stožera, gospodina Luke Brčića, u kojem još jedan put ponavljam. Molim vas, građani, ova mjera je uperena ne protiv nas, nego je donesena upravo zbog nas, da smanjimo socijalni kontakt, da što manje putujemo i da se samo u iznimnim trenucima, samo u iznimnim prigodama upustimo na putovanje izvan našeg grada. Želim kazati još nekoliko svojih upita, vezano za one koji moraju dobiti, koje moraju zatražiti propusnice. Propusnice se policiji može pokazati i elektronskim putem, možete je pokazati skenirano na mobitelu, ne morate je printati. Isto tako, propusnicu koju izdajemo elektronskim putem dobijate na taj način tako da možete policiji pokazati. Propusnica koju možete dobiti traje samo 7 dana i to samo u iznimnim slučajima. A iznimni slučajevi su vitalni obiteljski razlozi poput pružanja skrbi djeci i starijim osobama te kupovina hrane i osnovnih potrepština. Nema drugih razloga za izlaske izvan naših grada. Za stanovnike koji putuju izvan mjesta prebivališta i boravišta zbog medicinskih razloga, te potvrde ne izdaju naši kotari, nego izdaju liječnici opće prakse koji daju uputnicu i na taj način omogućuju građanima da idu primjerice u klinički bolnički centar u Splitu. Za stanovnike koji putuju na posao izvan prebivališta ili mjesta boravišta, propusnice izdaje vaš poslodavac, ne kotar. Pa tom prigodom molim još jedan put da se držimo ovih uputa. I još jedan put, nemojte dolaziti pred kotare, nemojte raditi redove ispred kotarskih ureda, nego putem e-maila zatražite svoju propusnicu i isto ćete i dobiti. Što se tiče drugih pitanja, vezano za moguću besplatnu naplatu parkinga u našem gradu, moram kazati sljedeće, da smo od našeg javnog poduzeća, gradskog poduzeća Split Parking i na inicijativu naših stožera donijeli praktički odluku koja će se početi vrlo skoro primjenjivati, a to je da sve interventne službe, županijske, gradske, civilne zaštite i svih onih čija je mobilnost potrebna da se osigura slobodni prolaz i besplatni parking će im biti i omogućen. Vrlo je važno naglasiti da se naplata u našem radu ne obavlja na mjestima gdje su medicinski centri, gdje je bolnica, gdje su nužni punktovi za grad Split, tako da takva mjera nije potrebna. Isto tako ću moliti da obratimo pozornost na takozvani zahtjev da se osigura besplatni parking u centru grada. To nije potrebno. Na taj način omogućujemo dakle, onim nesavjesnim građanima da povećaju svoju mobilnost. Vrlo je važno u ovim trenucima slušati upute nacionalnog stožera, županijskog stožera, gradskog stožera i smanjiti našu komunikaciju na minimum. Glede vaših pitanja koje ste ovdje uputili, a koji se odnose na dezinficiranje javnih površina. Jest naše javno poduzeće Čistoća počelo je prati javne površine i to one javne površine koje su posebno posjećene, odnosno preko kojih ide veliki broj naših sugrađana. Krenuli smo sa ulicom Ruđera Boškovića, nastavilo se na Mateaku ispred ove posebne ambulante za plućne poteškoće koja je specijalizirana, nastavlja se dinamikom koja je već prethodno utvrđena. Postavljeno nam je i pitanje je li potrebno ulice dezinficirati. Takva praksa, koliko nam je poznato, još ne postoji u Hrvatskoj, a u pomišljenju nadležnih službi potpuno je jasno da sadašnja epidemiološka situacija ne nalaže dezinficiranje posebnim sredstvima tih naših površina, već da je dovoljno pranje kako se obavlja i to šmrkovima, odnosno posebnim vozilima na pojedinim mjestima. Peru se frekventne javne površine, ta dinamika će trajati i narednih dana. Molim građane da pripomognu, pogotovo da ostavljaju automobile na mjestima kako bi omogućili kvalitetno pranje tih ulica. To je ono što je bilo upućeno meni kao pitanje za ovo obraćanje. Dopustite samo sad jedno pitanje koje nema veze sa ovom temom, a temom suzbijanja koronavirusa u našem gradu, u našim gradovima i županiji, da se ispričavam svim ostalima, ali sam dužan odgovoriti na pitanje koje mi je upućeno.
Hoću li poništiti natječaj za nova zapošljavanja u muzeju grada? Ne mogu poništiti nešto što nije raspisano. A glede natječaja za pisarnicu i dostavljača u gradu Splitu, on je već raspisan prije nego što je bila proglašena ova kriza i riječ je o zamjeni ljudi koji odlaze u mirovinu. Dakle, nema novih natječaja neće biti novih zapošljavanja koja nisu bitna. Hvala vam najljepše. Hvala lijepa. A sada će se obratiti rektor Splitskog sveučilišta, profesor dr. Dragan Ljutić. Evo ga, dobar dan svima. Prvo moram krenuti sa zahvalom, evo velika hvala našem županijskom stožeru i nadasve velika hvala centralnom stožeru, jer svojim jasnim uputama zapravo podižu sigurnost življenja u našoj državi. Ono o čemu svi razmišljamo, a to je kako na neki način posegnuti za nekim novim zaštitnim sredstvima, kako dignuti sigurnost življenja u našoj sredini, tako i naše sveučilište razmišlja kako pomoći lokalnoj zajednici, a ne samo lokalnoj zajednici, nego i cijeloj državi. Tu su zapravo dvije inicijative. Jedna inicijativa sa strane ravnateljstva našeg studentskog centra, gospodina Ivana Žižića i njegovih kolega, da smo mi kao studentski centar i naš restoran sposobni dostaviti preko 7000 obroka svakodnevno za sve one koji su u neprilici i ne mogu sebi napraviti adekvatnu opskrbu. Dakle, ono što se stalno proteže kroz poruke naših stožera jest nema razloga zabrinutosti, jer mi kao društvo itekako stojimo iza svih postupaka i nećemo dozvoliti da u ovom slučaju itko od naših sugrađana ostane bez adekvatne prehrane. S druge strane, inicijativa evo našega studenta FESBA, gospodina mladoga Slavena Damjanovića, je bila od prije koji dan da se zaštita, osobna zaštita prvenstveno zdravstvenih djelatnika, ali jednako tako i naše policije, vojske, svih onih koji dolaze u takozvanu prvu crtu obrane protiv koronavirusa, da se napravi dodatna zaštitna maska, takozvani prozirni vizir, zaštitni vizir, što se omogućilo kroz ovih par dana svakodnevnim ili svakosatnim dnevnim radom da se izbaci na 3D printerima određeni broj maske. Iza svega stoji naravno Hrvatski studentski zbor, inicijativa je njihova, znanje je njihovo koje se proširilo po cijeloj državi i sada koliko me Slaven upoznao, negdje oko 250 pisača tiskaju ove maske. Istodobno, da ne bismo ostali samo na osobnim inicijativama i da ne bismo bili prikraćeni za određeni broj potrebnih maski i sredstava koji su vrlo bitni u svakodnevnom radu, ja sam se sa našim županom, gospodinom Blaženko Bobanom, dogovorio, stupili smo u kontakt sa AD Plastikom i mislim da gospodin župan ima jednu izvanrednu poruku. Vrlo brzo upravo ta naša poduzeća se konsolidiraju i pripremaju za ono što je našem društvu potrebno. U ovom trenutku potrebne su maske upravo da bismo adekvatno obavljali sve poslove. Prije nego što predam riječ gospodinu županu, samo da kažem, imajmo povjerenje u struku i sam sam liječnik. Ko će bolje pomoći od naših epidemiologa? Slušajmo ih. Ja mislim da je naše samo da slušamo našu epidemiološku službu i kolege koji predstavljaju naše javno zdravstvo, jer vidite da sve skupa ima smisla. Svaka specijalizacija nosi svoje. U ovom slučaju na svoja ramena su kolege epidemiolozi uzeli težak teret i mislim da mi drugi nemamo šta razmišljati nego slušati upute. I zato i završavam. Hvala glavnom stožeru, jer njihove su poruke jasne, a to sam rekao i prije
nekih desetak dana kad je bilo pitanje vezano uz naše studente i organizaciju rada na sveučilištu. Do sada sve ide besprekorno, velika hvala svima na angažmanu, ali ako se mi osobno kao pojedinci ne angažiramo, naše društvo nema šansu. Ja upravo suprotno mislim, mi imamo šansu, dignimo glave, sigurnost življenja, između ostalog, i sa ove naše dvije inicijative se diže na višu razinu. Hvala lijepo. Hvala lijepa rektoru, a sada će se na kraju obratiti župan Splitsko-dalmatinske županije, gospodin Blaženko Boban. Srdačan pozdrav, srdačno vas pozdravljam. Nastavit ću tamo gdje je dragi rektor stao i zahvaliti od srca Slavenu cijelo njegove ekipu. Uistinu radi veliki posao. Evo svega je niti jedan dan prošao od njegova kontakta sa rektorom do same realizacije ovoga. Dakle, ovih vizira u Hrvatskoj je trenutno potrebno gotovo 500 tisuća. U kontaktu sa direktorom Nade Plastike, gospodinom Došanom i njegovim stručnim službama, već od sutra, odnosno tijekom dana, kreće proizvodnja i oni su spremni u roku od 8 do 10 dana 50 tisuća ovakvih vizira izbaciti. Slavne hvala tebi i cijelom studentskom zboru mladih ljudi, tvojoj ekipi koja uistinu radi cijeli posao. I reći ću jednom riječju, naša pamet, naša proizvodnja za cijelu Hrvatsku. I na to sam jako ponosan, ne samo na to, nego na niz drugih aktivnosti koji ovaj stožer, ali iznad svega liječnici svih segmenata i epidemiolozi u nastavnom zavodu, liječnici KBC-a, hitne pomoći, ljekarnici, doma zdravlja, od srca im hvala na svemu. Dragi prijatelji, radi njih, radi njihove samoprijegora i žrtve, moramo uistinu poštivati sve upute nacionalnog stožera. Isto tako ću reći, ja kako dolazim iz Solina, jutro sam sa zadovoljstvom pošao rotor i punkt koji se nalazi kontrolni, jer uistinu, evo, i grad Split i njegovi komunalni redari dali su veliku doprinos i pomoć, kao i komunalni i prometni redari i grada Splita i grada Solina i našoj policiji, i uistinu je to jutro teklo zaista besprijekorno. Moram također spomenuti jednu važnu stvar i jedan poziv uputiti. Ja sam osobno ime županije jutros donio odluku i već u realizaciji da dodatnih 400 tisuća kuna od danas ide Splitsko KBC u Splitu za nabavku respiratora i druge medicinske opreme. Na taj način, gestom iz Splitsko-dalmatinske županije pozivam, a na desetke i na stotine dragih ljudi je bilo ovih dana koji su nas zvali kako pomoći. Kako pomoći u realizaciji da našom KBC-u dodatno pomognemo i sa respiratorima i dodatno medicinskom opremom. Evo, objavljen je javno i broj kako pomoći. Pozivam sve ljude, sve drage ljude dobre volje i poznate sportaše i sve ostale, pridružimo se ovoj akciji i pokušajmo na razini naše Splitsko-dalmatinske županije pri pomoći KBC-u u prevladavanju. Sada još uvijek ne velikih problema, ali moguće je već sutra za 5 ili 10 dana. Imao sam nekih upita kako evidentirati, staviti pod kontrolu podizanje cijena. Uistinu ne mogu kao čovjek niti zamisliti da u ovoj situaciji postoji netko ko može tako reagirati. Ali postoje institucije i zato, postoje inspektori, postoji policija i iznad svega postoji nacionalni stožer i Ministarstvo gospodarstva kojemu je potrebno to i prijaviti. Što se tiče avionskog prometa, vezano za Zagreb Split, međudržavni promet je ukinut na 24-5 dana, od danas, reče mi direktor aerodroma, ukida se i promet na relaciji Zagreb Split, ali će ostati naša zračna luka otvorena za potrebiti avionski promet, dostave hrane i drugih potrepština i opskrbe na području naše Splitsko-dalmatinske županije i ovih drugih nama pripadajućih županija. Da, jučer je stožer, neću reći zatražio, preporučio nacionalnom stožeru da formira prolaz u ovoj splitskoj aglomeraciji kao jedinstveni promet. Mada
mi uistinu već ujutro se vidi da poštiva se i građani, ali i punkt je puno bolje uređeni na pristupi gradu Splitu, ali smo poslali jedan takav prijedlog da se osigura da aglomeracija Splita bude jedinstvena sredina. Isto tako važi i za neke druge aglomeracije na području, poput Trogirske aglomeracije, Makarske aglomeracije, Imotske aglomeracije. Takav je prijedlog upućen nacionalnom stožeru, nadamo se da će ga tijekom dana razmotriti, a dok ne bude razmotren, mi ćemo poštivati odluke nacionalnog stožera, kako smo to evo, i danas cijeli dan radili. Moram na plastici još jednom zahvaliti i rekao sam da evo, oni su spremni u roku od 8 do 10 dana proizvesti 50.000 ovakvih vizira, vam je Slavena i njegove ekipe. Hvala lijepa. A ispričavam se još jednom i što se tiče donacija, ja molim dobre ljude da se uključe u ovu donaciju poput evo, što smo i mi već od jutra se napravili. Hvala lijepa, time je ova presica završena. Koji će dobivati 50.000?